općenito selidba u Zagrebu mi nije bila neka trauma. Zato sam čak iskorištavao da roditelji su više mislili da je meni trauma nego što je meni zapravo bila. Baš, pa, ja bih puštao u tom razmišljenju kao da je, patnje, dužan sam, baš patnje, ne znam kako nostalgija. Ću. Da, je. A čekaj, je li bilo nostalgije sad kad s distance pogledaš?